Ovo je svima nama poznata hajdučka trava. Odvaj kada se koristi u narodnoj medicini, međutim, intenzivna poljoprivreda, odnosno upotreba herbicida, je drastično smanjila njen broj u prirodi. Danas se nalazimo na rubovima bašta, u dvorištu, u voćnjacima i na osunčanim rubovima šuma. Po njivama je uglavnom više ne možemo naći. Hajdučka trava koristi se za spravljanje rašti, melema, obloga i čajeva i veoma je popularna u narodnoj medicini. Međutim, ona se može iskoristiti i u uzgoju povrća i voća. Ona sadrži naročito u korijenu brojne mikroelemente, počevši od željeza, fosfora, mangana i raznih drugih mikroelemenata, a jedna je od rijetkih biljaka koja usvaja i bakar, koji je neophodan i u proizvodnji voća i povrća. Također, ovi njeni sitni cvjetići stanište su brojnih korisnih mikroorganizama. Po nekim istraživanja u cvjetovima hajdučke trave obitava i do 600 vrlo korisnih mikroorganizama i tu činjenicu svakako treba iskoristiti. Za pravljenje bioinsekticida od hajdučke trave potrebno je za 10 litara vode nabrati oko 3 kg hajdučke trave. Ona se isjecka, stavi u jednu posudu i prelije sa 10 litara vode i to se ostavi da stoji između 15 i 20 dana. Nakon toga taj rastvor se procijedi i sa tim sredstvom tretiramo povrće ukoliko na njemu imamo biljne vaške. Isto tako i voće, pošto biljne vaške ne biraju, nego napadaju i mlade vrhove voća i povrća. Međutim, zbog činjenice da hajdučka trava usvaja bakar, od nje možemo napraviti i jako dobar biostimulator. Potrebno je nabrati hajdučke trave i u jednu teglu komplet biljku, počev od korijena pa do cvjetova, sitno iscjeckati. Evo, ja sam ovu teglu od litre napunio, odnosno do 2/3 visine tegle sam napunio sa sitno isjeckanom hajdučkom travom komplet i sa korijenom, stablom i cvjetovima. Ovo sada treba preliti sa vodom. Evo, ovaj sadržaj tegle je preliven sa vodom i to se poklopi i ostavi na nekom mjestu gdje nije direktno izloženo suncu. Ovakav rastvor treba da stoji između 2 i 3 dana. Nakon toga se cijedi i ukoliko želimo da prskamo povrće jednom u 20 dana, znači jednom u 3 sedmice, nije ga potrebno razređivati. Znači, povrće praktično folijarno prihranjujemo sa
rastvorom koji sadrži bakar. A bakar je, pored toga što je neophodan kod mladih biljaka, prvenstveno radi zaštite u fazi formiranja i dozrijevanja plodova, veoma potreban svim vrstama povrća kako bi se pojačao imunitet povrća, biljke osnažile i plodovi bili zdraviji. Naravno, možemo praviti i veću količinu. Znači, možemo uzeti teglu, na primjer, od 3 ili od 5 litara i do visine 2/3 te tegle napuniti sa hajdučkom travom. Isto se ostavlja i nakon 2-3 dana cijedi. Ukoliko želimo povrće folijarno prihranjivati sa ovim, na primjer, jednom sedmično, onda je potrebno razrijediti ovaj rastvor. U svakom slučaju, i ovaj prirodni biostimulator možemo radi svake slučajnosti testirati na jednoj ili dvije biljke i sačekati 2 dana. Ukoliko nema negativne reakcije, rastvor ne razređujemo. Ukoliko na listovima primijetimo bilo kakvu promjenu, na primjer opuštanje listova ili slično, rastvor jednostavno razrijedimo i nastavimo sa folijarnom prihranom.